Stolovi i police Županijskog ureda za graditeljstvo već su 2 godine zatrpane rješavanjem predmeta vezanim za legalizaciju. Do sada smo riješili nekakvih oko 5000 predmeta. Od toga je evidentirano u registru broja riješenih zahtjeva na stranicama ministarstva 4829. 18.558 predmeta u županijskom odjelu u Slavonskom Brodu i u Novoj Gradiški rješava se od početka do kraja. Od samog pregleda dokumentacije, uvida u DOF, znači karte Državne geodetske uprave, da li su postoje u snimcima do 2011. 6. mjeseca. Nakon toga, ako je sve u redu, obavlja se očevid na terenu, izlaže se javni poziv strankama koje bi trebale sudjelovati u postupku, šalje se zatim predmet na naplatu naknade u jedinice lokalne samouprave. Upravo tu nastaju najveći problemi kako naplatiti naknadu koju nosi legalizacija, ni u upravnom odjelu nemaju odgovor. Naknada je velik problem. Mi od tih do sada riješenih predmeta, od tih zaprimljenih predmeta u postupku imamo oko 1000 koji čekaju da se regulira naknada. Znači, to je, ako smo riješili 5000, 1000 imamo koji čekaju. To je tako. Ljudi nemaju novaca. Mi imamo neke koji su iz 2012. stoje i nisu platili naknadu. Veliki problem je i nepotpuna dokumentacija. Mnogi građani oglušili su se i na poziv upravnih odjela i agencije za ozakonjenje nezakonito izgrađenih zgrada za dopunu dokumentacije. Takvi će zahtjevi, upozoravaju, morati biti odbijeni. Mi izlazimo u susret ljudima, odgađamo to, ali vjerojatno ćemo morati sljedeće godine krenuti u odbijanje zahtjeva ako se ne dopune predmeti. Jer vidim da agencija već sada je počela odbijati zahtjeve. A to znači da će takvi građani ostati bez mogućnosti legalizacije svoga objekta. Po sadašnjem zakonu ne. Po sadašnjem zakonu, znači, predaje zahtjeva je bilo do 30.6.2013. Nakon toga se zahtjevi više nisu zaprimali i zakon je za sad takav kakav je. Što će se dalje događati, ne znamo. Do kraja lipnja 2013. predano je više od 820.000 zahtjeva. Do kraja srpnja riješeno je 322.307 ili gotovo 40%. Međimurska županija najbrže je u rješavanju predmeta s više od 53%, dok Sisačko-moslavačka ima najslabije rezultate. Naša Brodsko-posavska na sredini je ljestvice s 26% riješenih predmeta. Što se gradova tiče, Slavonski Brod s 1701 riješenim predmetom među najslabijima je po rezultatima legalizacije, gora od nas jedino je Makarska.